Čak 11 političkih stranaka imat će svoje predstavnike u Bosansko-Podrinjskoj županijskoj skupštini koja broji 25 zastupnika. Sa 6 osvojenih mandata prva je SDA koja je i pored brojnih pokušaja nikako da formira parlamentarnu većinu. Razlog su nepomirljivi stavovi stranaka koje sudjeluju u pregovorima o sastavu buduće većine. U toj većini koje bi trebali okupiti SDA, DF i stranka za BiH ne žele vidjeti politički blok koji je formiran nakon izbora i nazvan G6 s kapacitetom od 6 zastupnika iza kojeg stoji Esad Radeljaš, bivši zastupnik u Sarajevskoj županijskoj skupštini. Iz DF-a su jasno poručili kako žele saradnju sa SDA, ali pod uslovom da u budućoj vladi ne bude osoba koju nude iz G6. Ono po čemu nema dileme to je da DF neće ući u izvršnu vlast ukoliko jedna od pozicija u toj vladi bude obnašao gospodin Esad Radeljaš. Stranka za BiH također partner u pregovorima sa SDA spremna je učestvovati u vlasti, ali ne po svaku cijenu. Da ne želimo biti u izvršnoj zakonodavnoj vlasti sa poslanicima koji su u predne 4 godine nekoliko puta obarali vladu i mijenjali skupštinske većine, prelazili stranke u stranku. Esad Radeljaš, lider bloka G6 koji čine 2 poslanika stranke Za bolje Goražde, 2 iz BPS-a i po 1 iz liberalne stranke i stranke Dijaspore koji su se ugovorom ovjerenim kod notara obavezali na djelovanje unutar ove grupacije, tvrdi kako u pregovorima sa SDA tema nisu bila personalna rješenja. Na kraju krajeva neću dozvoliti nikakvo uslovljavanje kao što ni ja neću. Svaka politička partija i savjesti i građane, svega ono što treba kad dobije poziv, treba da stavi ljude adekvatne, koji su školovani, koji imaju, odnosno koji imaju, kako bi rekao, iskustvo u tome. Radeljaš je dodao kako ima čvrst dogovor sa SDA o skupštinskoj većini. Predsjednik kantonalnog odbora SDA potvrdio nam je da načelni dogovor sa G6 postoji, ali je nevažeći dok ga ne potvrdi kantonalni odbor SDA Goražde. Osjećaj nepovjerenja prema Radeljašu i političkoj grupaciji koju predvodi, koji je prisutan kod DF-a i stranke Za BiH, po svemu sudjeći imaju i u stranci Demokratske akcije. To je jedno opće raspoloženje, ali vidjet ćemo u narednim razgovorima kako obezbijeti da pomirimo sve te suprotstavljene stavove i da pokušamo na najbolji način riješiti parlamentarnu većinu u Bosansko-Podrinjskom kantonu Goražde. A bez Eseda Radeljaša, odnosno bloka G6, bar za sada nema ni konstituisanja vlasti iz vrlo jednostavnog razloga. U političkom bloku kojeg predvodi nalaze se 2 poslanika iz reda srpskog i hrvatskog naroda. Predsjedavajuće skupštine nemoguće izabrati ukoliko ne postoji saglasnost predstavnika najmanje 2 od 3 konstitutivna naroda. Tako je ključeve vlasti koje je u protekle 4 godine držao u Sarajevu Radeljaš zamijenio ovima u Goraždu. Nije tajna da ovdašnja javnost ne odobrava njegovo pojavljivanje u političkom životu Goražda, a to toga su svjesni i u stranci Demokratske akcije, pa zato još nisu spremni izaći u javnost i saopštiti i Radeljaš je naš.